Radovi na projektu dogradnje i rekonstrukcije dječjeg vrtića Pčelica Orašje su u punom zamahu. Već nekoliko godina ustanova ima problema s nedostatkom prostora, tako da je ovaj projekt od iznimnog značaja za cijelu zajednicu, kako za djelatnike, tako i za roditelje i djecu. Sveukupna vrijednost investicije prelazi nekih 250.000 maraka i to se odnosi samo na građevinske radove. Obzirom da je projekt velik, izvodit će se u više faza. Trenutno je u realizaciji prva faza, odnosno takozvana roba u faza, i njena vrijednost je 100.300 maraka. A za dalje faze još nismo sigurni u točne vrijednosti, to će evo ići u procedure javne nabave gdje će se definirati i cijene i rokovi i sve ostalo, ali gruba procjena sveukupne investicije samo građevinskih radova je otprilike 250, nešto malo više od 250.000 maraka. Druga faza će se sastojati od radova na instalacijama i stolariji, a cijeli projekt financiraju vlade Županije Posavske i Republike Hrvatske. Trenutni izvor financirana nam je naša vlada, vlada Županije Posavske, i evo prije nekoliko dana smo dobili lijepu vijest da će nam biti odobrena sredstva i od vlade Republike Hrvatske, obzirom da smo aplicirali projektom za poziv Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Radi se o iznosu od 280.000 kuna. Evo ovom bismo prilikom izrazili iznimnu zahvalnost na ovakvoj potpori. Zbog nedovoljnog kapaciteta vrtića na listama čekanja svake godine ostane po 20 djece, što će se po završetku projekta promijeniti. Što se tiče prostora, kapacitet se povećava za dvije sobe dnevnog boravka, za jednu jasličku i za jednu vrtićku skupinu. A kad govorimo u brojevima, to je otprilike 32 djece. Obzirom da mješovite vrtićke skupine, to je dob od godine do od 3 godine do 6 godina, broje 20 djece, a jasličke skupine broje 12 djece. Prva faza radova trebala bi biti završena za najviše mjesec dana.